sinoć je po koliko? Ono, on je bio, koliko je bilo, 10 sati, jel? On je dolazio. Malo drvo. Šta je, jel snijega je gorio? Nije. A jeste li mislili da snijeg neće još pasti? Ne, znam, mi znamo da tu uvijek pada sneg. Znači, je li okasnio snijeg, evo, januaru? Šta mislite vi? Pa, jest, trebao je prije da bude, ali nije kasno nikad. Može se opet nešto popravi sezone uraditi. Je li? Pa dolazi li, osjeti li se povećan broj ljudi, kako je snijeg? Pa evo, mi se sad nadamo za vikend da će biti dosta posjetilaca, da će biti, ako ostane ovako, da će biti, mi se trudimo, sve spremit će, staza će biti spremne, sve. Tamami. Mislite da će ga još biti? Pa vjerovatno hoće. Malo ste izveli. Pa neka, malo, mora se. Eto, lijepo, sretno. He. Nije ono, ja što se tiče gostiju iz Hrvatske, da? On je onaj, budu do 10. ali domaći? Radi njih. Ma domaći će tek sad dolaziti, jer kad vide da snije, već to veliko interesovanje počelo. Pa je li hladno? Pa jest, je li dobro. Bilo je minus 3-4. Je li? Sinoć, a kad je padu je dobro. A kupuje li cvijet rukavice? Pa evo, tek krenulo sad, Boga, znači, nisam ono. Biće nešto upati i suvijek. Ima fine robe, gledaj, pa suvenira. Ja. Snimi to, jel ovi. Ovo su suveniri, jel? Suveniri, sve vlašić, evo vidiš. Jel to ručni rad? Ručni rad, odrbe to sve. Ja nešto radi, nešto jega kupim, odovi isto jedi. Evo snijega, konačno. Do 50 centi. Na pojedinim mjestima. Izvolite, gospodo, prijatno. Hvala. Odakle dolazi? Dolazimo iz Bačke Topole, ja? Iz Vojvodine. Dobro. Eto, toliko. Bili ste prošle godine, ne? Bili smo, svaki četvrti put dolazimo vam. I kako vam se čini? Odlično. Porodično mjesto, prijatno mjesto. Evo, tu je društvo, ceo društvo. Mm-hmm. 7 porodica dolazimo zajedno. A jeste li mislili da snijeg neće još pasti? Ne, mi znamo da tu uvijek pada sve. Jel? Da. Svake godine, nikad nas nije izdala ova staza. Ovo doba, ovaj period. Da. I kako je, evo, stat, na skije prvi puta ove godine? Divno. Samo još moramo peške da vučemo skije gore, ali... Kažu sutra da će. Super, baš vam hvala.